25. svibnja 2018. godine u Hrvatskoj je na snagu stupila opća uredba o zaštiti podataka, odnosno GDPR. Cilj je zaštita osobnih podataka građana od neovlaštenog ili malicioznog korištenja, krađe ili oštećenja i nestanka. Uredbom su brojne tvrtke dobile i dodatnu odgovornost u zaštiti osobnih podataka, a 4 godine nakon njenog uvođenja, pogotovo kod malih poduzetnika, još uvijek ima brojnih nepoznanica, zabluda i krivih predodžbi o njoj. Iz iskustva mojih klijenata mogu reći, odnosno klijenata i onih koji bi biti trebali biti, klijenti moji ili drugih kolega, većini još uvijek nije jasno što zapravo trebaju napraviti, koje su njihove obveze, što su uopće osobni podaci, što treba štititi, što ne treba štititi, način na koji treba štititi. I dalje se puno toga bazira na privolama, što je prilično pogrešno i što ne bi trebalo biti. Mikro, mali i srednji poduzetnici još uvijek nisu upoznati sa svojim obvezama, slažu se i u Osječkom uredu Hrvatske udruge poslodavaca. Organiziraju stoga niz radionica na kojima se pokrivaju brojne teme vezane uz GDPR, ključni pojmovi, načela zakonite obrade osobnih podataka, vođenje evidencije i druge. Tko treba imati, što treba imati i zašto se nešto mora provoditi. Dosta se traže privole na one stvari koje su već zakonom definirani i to nije obveza, niti nije obveza poslodavaca da traže tu privolu vezanu za prikupljanje podataka. Ko je izvršitelj obrade, većinom su naši poslodavci izvršitelji obrade, da li to obveza za sve njih ili nije. Iz tog razloga ćete dobiti konkretne primjere što, kako i kada nešto napraviti. Radionica je namijenjena prije svega mikro, malim i srednjim poduzetnicima, jer se pokazalo kako veliki imaju kapacitete za zapošljavanje osoba koje se bave isključivo GDPR-om i nemaju nedoumica. Održane u suradnji s Agencijom za zaštitu osobnih podataka, koje ističu kako je upravo zbog nepoduzimanja odgovarajućih tehničkih i organizacijskih mjera i dolazi do najvećeg broja povreda opće uredbe o zaštiti podataka. Poslodavci se pokušavaju snalaziti, naravno to je još uvijek nešto novo čija se praksa primjenjuje. Kazne su iznimno velike i u Hrvatskoj su izrečene dosta visoke kazne, čak najveća koju je agencija izrekla je veća od 1 000 000 kuna, tako da briga za zaštitu osobnih podataka je prioritet našeg djelovanja i mi ćemo se time voditi dalje. Radionica kako uskladiti poslovanje s općom uredbom o zaštiti podataka organizirana je u okviru europskog projekta ARC. Već je održana u Vukovaru i Slavonskom Brodu, a na redu je i Virovitica.